odnosno zapravo za pokušaj ispravljanja nedopustive poslovne pogreške. Ima vremena i ima novaca, ali nema novaca i nema vremena za edukaciju biciklista i za zaštitu pješaka koje ti biciklisti ugrožavaju svojom vožnjom. Svi smo svjedoci tome da se broj biciklista u gradu Zagrebu drastično povećao. Oni svojom objesnom vožnjom, slalom među pješacima, brzinom, prelazanjem preko pješačkog prelaza, što ne smiju prema zakonu o sigurnosti prometa na cestama na biciklu i drugim prekršajima, ugrožavaju pješake, posebice u centru i širem centru grada. Ugrožavaju do te mjere da danas više moramo paziti kad izlazimo iz haustora i gledati lijevo i desno, nego što to moramo kad prelazimo cestu da bismo vidjeli automobil ili motocikl. Dakle, očito je da novca ima, ali se on ne troši tamo gdje bi trebao. To je do te mjere proširen problem da je čak i na grupama na društvenim mrežama, a spomenut ću evo Facebook grupu Potres u Zagrebu, koja se primarno bavi razmjenom informacija o obnovi između građana, je objesna vožnja biciklista postala glavna tema, pogotovo u zadnjih nekoliko mjeseci. Električni romobili, električni bicikli nisu ono čemu je mjesto na površinu gdje se kreću pješaci. Neki svjetski gradovi poput Pariza, Madrida pa i Melburna su to prepoznali i donijeli su odluke o zabrani prometa takvih vozila tamo gdje se kreću pješaci. Dakle, oni prepoznaju taj problem, kod nas ga nitko ne prepoznaje. Ono što tražimo od gradske uprave, a to nije prvi puta, tražili smo već dva puta to, ali nitko ne reagira, je prvo da se krene hitno, jučer, sa edukacijskim programima za bicikliste, jer mnogi od njih uopće ne znaju što piše u člancima 112 i 113 Zakona o sigurnosti prometa na cestama. I drugo, da gradonačelnik ili netko koga on ovlasti sa načelnikom policijske uprave Zagrebačke dogovori aktivnosti kojima će se raditi na sigurnosti pješaka od strane biciklista ugroženi. Slične akcije se rade kad god je Vincekovo, Martinje, pa i kad je početak školske godine i one su usmjerene prema vozačima motocikala i automobila, ali nitko ništa ne radi prema vozačima bicikala. Dakle, to je naš zahtjev. Podsjećit ću još na jednu stvar koju smo već iznosili. Prije 123 godine, kad se u Zagrebu pojavio prvi automobil, ljudi su vikali bešte ljudi ide auto, a sada mogu vikati bešte ljudi ide bicikl.